A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota, a naš današnji gost je gospodin Radovan Fuchs, ministar znanosti i obrazovanja. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ministre Fuchs, da razjasnimo odmah na početku tu priču da iza Sisveta će škole krenuti na online nastavu. Već ste dosta puta do sada to demantirali, međutim stalno se ta priča zapravo provlači po školama, primarno među profesorima i djecom. Gledajte, što se nas tiče, naš stav ostaje isti kakav je bio na početku, a to je da škola ide ili po A ili po B ili po C modelu, ovisno o epidemiološkoj situaciji na pojedinim dijelovima, gradovima ili županijama, pri čemu naravno opet unutar županije očekujemo i očekivali smo i mislimo da će se tako zbivati i dalje, da lokalni stožeri, lokalni epidemiolozi pomno prate situaciju unutar svoje županije i onda sugeriraju osnivačima da li treba eventualno prelaziti na C model. Ne može se ići sa čistim, kad je u pitanju škola, sa čistim nekakvim matematičkim pristupom i reći kada nam broj pozitivnih u županiji naraste na ili pređe 50, onda prelazimo na C model. Neko se naravno šalio neki vic kako da riješimo taj problem je tako da povećamo broj županija, pa će broj past. Ne? Dakle, to nije dobro, to nije pristup. Zašto bi se, neću sad uzimati konkretno neku županiju, iako bih vam mogao to vrlo, vrlo jasno pokazati, ako u jednom gradu, u jednoj županiji imate veći broj. Ako vam je virus ušao u neki starački dom i odmah ste tu imali 30-40 pozitivnih, treba vam još samo desetak pozitivnih osoba negdje i vi ste prešli preko 50. I zašto biste onda u tom trenutku zatvorili ovaj kompletnu županiju? Naravno da nam epidemiološka situacija ni izbliza ne izgleda lijepo i dobro. Brojke rastu svakim danom. Konačno, čak ne bi bio problem niti broj pozitivnih osoba. Problem je u tome što veliki broj njih završava u bolnicama i opterećuje zdravstveni sustav. E sad, da ćemo mi nekim načinom staviti to pod kontrolu, to ćemo vidjeti na koji način će nacionalni stožer i epidemiolozi donijeti generalne mjere za cijelu Hrvatsku. No, ponavljam ponovno, mi nismo izdali nikakvu takvu centralnu preporuku. To smo i ranije svjedočili da su neke županije htjele na brzinu nešto riješiti i htjele donijeti neke odluke. U tom slučaju smo mi razgovarali direktno sa županijama, razgovarala je i naša savjetnica u ministarstvu s kojom smo svakodnevno u kontaktu, doktorica Šimetin Pavić, koja je zamjenica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. I onda smo ih uvjerili da ne donose prenagle odluke, jel? Jer je ipak najbolja, sa raznih aspekata, najbolji način izvođenja nastave je licem u lice. Koliko god to sada, ja razumijem roditelje, razumijem i nastavnike, svih razumijem, koji se boje i imaju pravo se bojati. A najgora je zapravo ta neizvjesnost, jer djeca iz škola dolaze sa pričama, mi nakon Sisveta se nećemo vratiti u školu, roditelji s druge strane trebaju planirati, organizirati svoj život, tu dolazi zapravo. Naravno da dolazi, kažem, ovo se sve još uvijek svodi na varijantu rekla kazala. Neko nešto čuje negdje i onda prenese. Naravno da mi proigravamo različite scenarije, jer to je... Dakle, vi imate sve spremno, imamo ako bude spremno, trebalo. Ali nigdje nismo rekli da se nakon Sisveta svi prelazi ili ne prelazi. To je odluka u domeni županija. Vidimo jučer varaždinski župan gospodin Čačić najavljuje upravo to. Dakle, nakon kako djeca su još doma 2. i 3. 11. na ovim jesenskom odmoru, da oni prelaze. Gledajte, ako smo spustili na razinu županija, onda ćemo poštovati odluke županija. Ali ja se nadam da odluke županija nisu jedino isključivo vezane za
nekakvu promociju, pa ja bih čak rekao i političke naravno. Ja se nadam da svi koji donose takve odluke ih donose vrlo opravdano, da iza tih odluka stoje u prvom redu epidemiolozi, a ne župani. Mislim, da se razumijemo. Kao što ni ja ne stojim iza odluka, odnosno ja ne donosim odluke centralno, nego je to cijeli tim ljudi koji zajedno skupa sa mnom razgovaraju i onda to preporučujemo. Ako nema drugih mjera, naime, samo ja sam jučer navečer sam čitao jedan potpuno novi rad koji je izašao, eto sad nedavno, ozbiljan znanstveni rad i analitika koja je napravljena uzimajući u obzir iskustva iz 133 zemlje, analizirajući pojedine mjere koje su u tim zemljama primijenjene, ne bi li se obuzdala, odnosno smanjila sama epidemija. Jedna od mjera u određenim zemljama u kombinaciji ili bez kombinacije bila je zatvaranje škola. Dakle, ova priča online i evo ovakva odluka Varaždinske županije, na primjer, ako do nje dođe. A bilo je i nekih drugih županija koje su s tome pristupali. Sjetite se, pristupila i Vinkovci u jednom trenutku, pri čemu opet nije bio problem u školi, nego je bio problem u prvoj pričasti, ako se ne varam, ili firmi. Prvoj pričasti. E sad, šta se desilo? Učinak, na kraju kad se izanaliziraju svi ti podaci, učinak zatvaranja škola na smanjenje onog famoznog R, ako znate, to je onaj faktor koji se izračunava, koji mora pasti ispod 1, odnosno što je niži, to je manje širenje infekcije, je kompletno zatvaranje škola je bitno manje učinak skoro za 50% od zabrane okupljanja, većih okupljanja, dakle, bez obzira da li se oni zbivaju na otvorenom ili na zatvorenom prostoru. Naravno da se takav učinak, i sad ako se nešto i zatvara i donese neka mjera, vi onda promatrate to koji je učinak na broj pozitivnih nakon 7 dana, pa 14 dana, pa onda kasnije 28. Sve to govori u prilog tome da imamo čitav drugi niz mjera koji se još uvijek mogu primijeniti prije sa boljim učinkom nego zatvaranje škola. Zatvaranje škola je najlošiji učinak daje na smanjenje zaraze, a najveću štetu učenicima u prvom redu, naravno, a onda i svemu ostalom, posredno i gospodarstvo. Ne mislim samo sa edukacijskog ili pedagoške razine, nego naravno i psihološke i sociološke, ako hoćete, i izravno na gospodarski, jer oni mali koji nemaju bit gdje kod nekoga ili na neki način, i konačno i sva ostala djeca, oni će vam hodati okolo, a pitanje je šta ćemo na kraju dobiti. Ma da, oni će se družiti bez obzira na to hoće li se nastava odvijati ili ne. Tako. Što je sa ovim dodatnim, kako to zovemo kolokvijalno, dodatnim aktivnostima? Škole stranih jezika, glazbene škole, sportski klubovi? Mi smo na početku školske godine, naravno, jedan dosta dugi period bili zatvorili sportske dvorane za aktivnosti uopće nečega što se izvodi, a nije u okviru nastave tjelesnog odgoja i same škole. Upravo nastojeći smanjiti koliko je god moguće više miješanje djece. Na kraju smo ipak morali to olabaviti, konačno i situacija je bila dobra, držala se dovoljno dobro u školama i pustili smo dio nekih aktivnosti, do dan danas nismo pustili sve, samo smo pustili seniore i natjecateljske sportove. Međutim, izvan škole se ta djeca naravno druže i naravno da onda je logično pitanje, dobro, a zašto onda vi u školama inzistirate na ovim mjerama, zašto sve više i više stežete? Mi ćemo sad, moramo se naći u ministarstvu nakon ovoga i prodiskutirati eventualno neke dodatne preporuke. Zašto to radimo? Radimo to upravo zato da se pokazalo da škole nisu centri širenja zaraze. Mi nemamo, ima nekoliko slučajeva, ali uglavnom svi slučajevi u školama i djece, a u prvom redu nastavnika su infekcije izvana. Dakle,
mjere koje su unutra, ne miješanje, ne komuniciranje, nošenje maski, daju rezultat. I opet su vam djeca barem pola dana su u školi, pod kontroliranim uvjetom. Kad izađu van, oni se naravno druže. A sad ih stavimo online. Mm-hmm. Online ne znači da su oni u izolaciji ili da su oni samo pod navodnicima zatvoreni. Oni obave onaj dio kojeg imaju online nastave, to je teško kontrolirati, prvo jesu li ili nisu li pratili ili ne prate, a drugo imaju onda puno, puno više vremena da se druže, da idu van, da se nalaze, konačno oni nisu u zatvoru. Što uopće govore postoci o oboljevanju od koronavirusa među učenicima? Pa evo, ja sam donio ovo da jer se te brojevi svaki dan mijenjaju. Pa naravno, onda, evo, zadnji brojevi koje imamo, da je u samoizolaciji, jel, od prosvjetnih djelatnika imamo 604. Ovi brojevi će sada padati nakon skraćivanja samoizolacije na 10 uh-huh. dana. Doći će do značajnijeg pada brojeva i kod nastavnika i kod djece. Djece u ovom času je bilo, dakle, jučerašnji podaci, današnji još jutros nemam, je bilo 10.653 djece. Od 2209 ih je do 6 godina, dakle od 0 uh-huh. do 6. To je ona vrtička populacija. Govorimo o samoizolaciji, i 8444 od 7 do 19 godina. Kad govorimo o COVID pozitivnim, onda imamo kod prosvjetnih djelatnika 367 djelatnika. To uključuje, imamo mi i nastavnike i pomoćno osoblje, ali mm-hmm. ovo vam je ukupni broj. A samoizolacija je... samo malo. Koliko je COVID pozitivne djece? Ne, COVID pozitivne djece je 3, pardon, krivo sam uh-huh. rekao. U samoizolaciji je 604 djelatnika i 10.653 djece. Oni podaci od 0 do 6 su točni. Dakle, COVID pozitivnih imamo 367 djelatnika i 1192 djece. Od toga je 129 do 6 godina i 1063 od 7 do 18 godina. To vam na razini države u ukupnoj populaciji djece, odnosno đaka, iznosi negdje 0,2%, nešto manje od 0,2% ukupne đačke populacije. Evo, to su vam podaci na razini države. Inače, naravno da najveći dio toga otpada na grad Zagreb. Da, Zagreb postaje najveći problem s obzirom da i brojke u Zagrebu bujaju. Evo, najave su sve da nakon onog jučerašnjeg smanjivanja, kojeg zapravo nitko ne zna objasniti, danas se već očekuje opet više od 500. Da, to zašto je jučer bio onaj pad ili zašto je to danas opet natrag na 500, ja to naravno ne mogu i ne želim komentirati, možda se manje testiralo ili nešto takvoga. No, u Zagrebu, koji je dodatno težak i opterećen potresom, pa su škole morale ugostiti neke koje su stradale u potresu, pa se ne može izvoditi nastava, a inače imamo razrede koji su veliki, naravno da je broj veći u odnosu na neke druge. Međutim, u ukupnom srazmjeru, s obzirom na broj djece, broj škola i sve skupa, to nije opet tako dramatično kao što... Bar nije za sada, jel? Broj dječjih vrtića u kojima je prisutan COVID. Sad ćete vidjeti interesantne brojke. Imamo ukupno 21 dijete koje je COVID pozitivno. Kod te sve djece su simptomi ili vrlo, vrlo blagi, ili su kompletno asimptomatski, ali ok. Međutim, imamo 76 odgojiteljica, odnosno odgajatelja, koji su pozitivni. To rezultira da 980 djece ode u samoizolaciju i da 197 djelatnika vrtića završi u samoizolaciji. I samim tim vrtići ispadaju iz funkcije. Uh-huh. Dakle, odnos ove djece i samih djelatnika, i to vam je jedan od pokazatelja koji vam govori o tome da uglavnom se radi o infekciji koja ulazi izvana. Kod osnovnih škola imamo
149 učenika i 82 djelatnika. Govorimo o Zagrebu. Opet to vam istog trenutka ode na 3559 učenika u samoizolaciji, gotovo polovica ukupnog broja na razini Hrvatske i 166 djelatnika, ponovno polovica, gotovo polovica svih djelatnika u svim školama u Hrvatskoj. Srednje škole, tu broj naravno ide nešto gore među učenicima iz malo prije poznatog razloga druženja i socijalne komponente među njima. Tu imamo 256 učenika koji su pozitivni, ali 44 djelatnika. Dakle, ovi se malo više čuvaju i paze. I opet vam je to onda 4358 učenika u samoizolaciji i 93 djelatnika. Mislim da nema smrti, ponavljam ukupne brojeve. Ali znači, ako situacija dodatno ne eskalira, naravno, niko ne može to prognozirati, zapravo ovaj princip ostaje da će razredi, pojedini razredi odlaziti u samoizolaciju, ako bude previše razreda unutar jedne škole, može se dogoditi da škola završi po C modelu, dakle na online-u, ali nema generalne odluke da kompletno školstvo ide na online. Nema, jedna od varijanti koja se promišljala je na koji način smanjiti gužve u transportu, javnom prometu i tako dalje, jer naravno tu su nam problemi. To su čepovi, da. To su čepovi. E sad, naravno ti čepovi se pojavljaju u velikim gradovima. Nema nikakve svrhe po malim mjestima ili negdje primjenjivati takvu mjeru kad djeca ili idu pješice ili nisu gužve u tim mjestima. Sad, da li ćemo moći osmisliti nešto drugo? Možda za manja mjesta, manje gradove gdje isto tako postoji nekav javni transport, gdje je bolja situacija u školama, pametnije bi bilo odgoditi početak nastave da se izbjegne koliko je god moguće više isto vrijeme odlaska na posao i početak škole. Ali to još promišljamo i vidit ćemo i od tuda vam valjda kreću i te sve skupa priče koje među učenicima. Eto, zvali su me iz mislim da sam vam govorio, neko pusti glasinu i onda tu glasinu ne možete više zaustaviti. Ministre Fuchs, evo da ovo smo rezimirali, da krenemo sad na ono što će svakako posebice zanimati profesore i učitelje, a to je što se može očekivati od rebalansa i od proračuna sljedeće godine. Sad su intenzivni pregovori o tome u Vladi. Kako će proći vaš resor u kontekstu plaća? Čuli smo ministra Marića da se stalno podcrtava da se mirovine dirati neće, da mirovine nisu upitne. Oko plaća, povećanja plaća i onih za koje su preuzete, nema tako decidiranog stava, barem ne prema javnosti. Dakle, hoće li profesori i učitelji ostati na plaćama na kojima jesu ili će ipak ići ono obećano povećanje? Mi jesmo uključili u proračun obećano povećanje, međutim ćemo vidjeti kako će se odvijati punjenje proračuna sljedeće godine, ali ono što sigurno mogu reći da definitivno smanjenja plaća neće biti. Do sada ono što je ugovoreno se izvršava. Znate da postoji jedan prijepor od ranije, iz 2015. čini mi se ili 16. Međutim, to su stvari koje ipak pregovara Ministarstvo financija sa sindikatima. Postoje nekakva različita tumačenja, sudska praksa nije do kraja ujednačena, pa ćemo sačekati da vidimo kako će se to razvijati. Tu mi nemamo baš preveliki upliv, ali ovo što je na razini vlade dogovoreno i obećano u onom smislu će se ispoštovati. Proračun u rebalansu proračuna Ministarstvo znanosti i obrazovanja je dobilo nešto više, negdje oko 360 miliona kuna i to u prvom redu zbog podmirenja određenih obaveza u kategoriji plaća, gdje prvenstveno se to odnosi na dodatna zapošljavanja intenzivna na određeno vrijeme. Znate da je bilo govora oko
nedostatka spremačica i čistačica uh-huh. koje se nisu popunjavale ranije. To smo sada otvorili i svakim danom puštamo određeni broj. Ja znam da neki možda malo dulje čekaju, ali radimo šta god možemo i odobravamo na dnevnoj bazi. Onda imamo ono što veseli, pa je to jako dobro, da imamo jedan popriličan broj projekata koji se financiraju iz sredstava Europske unije, a znate da u takvim većim projektima postoji obaveza one nacionalne komponente od 15% koju mora svaka država podmiriti i s obzirom da su neki od projekata u završnoj fazi, završavaju se, tu trebamo isto tako određena sredstva osigurati. I jedan dio u ovom povećanju se odnosi na takozvani DCS ili ti decentralizirana sredstva državnog proračuna koja se spuštaju onda prema lokalnim upravama i samoupravama upravo za podmirenje ovih troškova u obrazovanju. Hoćete li uspjeti namaknuti novac koji bi svakako bio potreban za evaluaciju dosadašnjeg provođenja reformskog paketa, odnosno škole za život, i u tom kontekstu hoće li biti osigurani novci za provođenje takozvane male mature? Hoće li je biti na kraju ove školske godine? Pa nemojte, mala matura. To bi sad zaživjelo u javnom prostoru. Panika, i šumovi u komunikaciji do kraja. Da, mi smo rekli i dali nalog Nacionalnom centru da predvidi i osigura unutar svog proračuna sredstva, međutim mi smo na jako dobrom putu da osiguramo još značajna dodatna sredstva iz fondova iz Europske unije, tako da mislim da neće biti problem napraviti niti evaluaciju, iako je u ovom kontekstu funkcioniranja i prošlogodišnje školske godine i slično malo teže napraviti evaluaciju same škole za život, ali provest ćemo sigurno nacionalne ispite koji će nam dati uvid u znanje učenika petih i osmih razreda. Opet, naravno, sve je komplicirano sa ovakvim načinom izvođenja nastave, međutim, bez obzira na sve to skupa, vidjet ćemo sigurno dobre podatke. Dakle, taj dio novca postoji, on je osiguran i nacionalni ispiti će se provesti. Ti nacionalni ispiti zamišljeni su da sve škole u svi razredi pišu, nema ocjena iz tih ispita. Ti ispiti u prvom redu služe nama za evaluaciju sustava i poboljšanje kvalitete i reformske procese, a naravno jednog dana se vrlo lako mogu pretvoriti u pravu malu maturu. Pravu malu maturu ako za to bude potrebe. Ono što najviše brine roditelje je hoće li recimo osmi razredi koji će pisati te nacionalne ispite, hoće li to imati ikakvog utjecaja na upise u srednju školu? S obzirom da se ne ocjenjuju, onda ne, ali možemo o tome, još imamo vremena razgovarati, ali mislim da u prvom redu treba ići vrlo ležerno i nama je jako važno da znamo kako su funkcionirale škole i što su djeca u pojedinim školama iz pojedinih predmeta naučili, a šta nisu, da vidimo s kojim kompetencijama i vladaju i kojim znanjem, i to je primarna svrha. Da, to je zapravo problem poplave super odlikaša, posebice za vrijeme trajanja online. Ministre Fuchs, evo imamo još toliko vremena, vjerujem da je to vijest koja će veseliti sve učitelje. Kad očekujete da bi mogla realno stupiti na snagu, a to je ovo ukidanje mogućnosti anonimnog prijavljivanja profesora, koje je do sada bilo moguće? Oni su zaista i za vrijeme štrajka prošlogodišnjeg ukazivali na to kao na veliki problem, da tu dolazi i do manipulacija, a da ti koji to rade ne žele svojim imenom i prezimenom stati iza toga. Kad se može očekivati da ćete im to breme skinuti s vrata? I naravno, prijavljivati se može, ali onda sa imenom i prezimenom. Da, čim prije, tim bolje. Da. ovako, mi smo jučer uputili u predviđenu proceduru, dakle na javno savjetovanje, kako je to i propisano, i čim se završi javno savjetovanje, mi idemo s tim onda prema vladi i onda vlada prema saboru. Ovo su samo sitne kozmetičke izmjene postojećeg zakona prosvjetne inspekcije, upravo da maknemo ovaj problem koji je naše djelatnike u prosvjeti izrazito
smetao, jel? I činjenica je da se taj instrument u 25% prijava, ja sam tražio da mi ovaj pokažu, se svode stvari na anonimne prijave i dosta često se to zlorabilo, bilo među samim djelatnicima škole, prijavljujući jedan obrečne, drugoga u da. Neizmjernom broju prijava za potpuno jedne te iste ili slične teme, ili je zaista dolazilo i do prijava izvan škole, opet to nije dobro. Sada smo to napravili na način da je prijavitelj dužan sve to skupa prijavitelj, s druge strane smo izrazito pojačali članak da se to treba držati kao poslovna tajna i mislim da će to puno doprinijeti. A ozbiljna promjena samog zakona o inspekciji, ali i odgoju i obrazovanju i čitavom nizu drugih zakona slijedi. Dakle, ovo je samo jedan mali korak dok ne krenemo u izradu kompletnog novog zakona koji će puno stvari. To će biti sljedeće godine. Tako. Nažalost, vreme nam je isteklo, morat ćete nam doći, još puno pitanja ostalo koja bi još trebalo postaviti. Hvala vam lijepa za jutros. Hvala vam. Poštovani slušatelji i gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Sada Vlada. Naš današnji gost bio je ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT. A sada Vlada.